Dobar vam dan. Evo otvorit ću taroskop za horoskopski znak Blizance. Možete pogledati vaš znak i podznak kako biste dobili širu sliku. Znači, otvorit ćemo karte da vidimo što očekuje Blizance u studenom, odnosno u novembru, da vidimo malo kakve će biti energije za vas, dragi Blizanci, u mjesecu studenom. Taj mjesec je već sam po sebi malo mjesec osvrta, mjesec gdje se pitamo da li smo sve završili, da li ćemo uspjeti sve završiti, što nas očekuje, što smo napravili, tako malo salda konti, kako bi se reklo. Znači, otvorit ću veliku arkanu, zatim ću otvoriti špil, izvući jednu kartu iz tarot špila kompletnog, jednu sibilu i danas što imamo novog, to su rune. Znači, uzet ću jednu runu koja će predstavljati i pomoći da malo bolje još shvatimo mjesec novembar za vas, dragi Blizanci. Pa da vidimo što će nam karte pokazati. Ove runice su jako slatke. Zaista su slatke, lijepe, ovi kamenčići sa znakovima, pa da vidimo što će nam one pokazati za vas, dragi Blizanci. Ovako, imamo pustinjaka, imamo 8 pehara naopako i pustinjak i 8 pehara i imamo strpljenje. Ja bih rekla da u mjesecu novembru za vas, dragi Blizanci, imate dosta, onako živite u svom nekom svijetu. Prepustili ste se nekim razmišljanjima, imate preokrenutog pustinjaka i 8 pehara preokrenute, stavlja vas u stanje stagnacije, a imamo tu i isto tako i pacijencu, što je isto tako stagnacija. Znači, nekako ne idete baš naprijed, nećete ići baš naprijed u mjesecu novembru, umjesto toga ćete se malo previše baviti prošlošću i možda sadašnjošću. Nekako ćete biti malo zaglavljeni. Vijesti možda koje očekujete, koje bi vam pomogle da to sve krene na bolje, još uvijek neće doći. Znači, morat ćete se suočiti sa stvarnošću. Morat ćete možda biti voljni probati i prijeći kroz tu surovu stvarnost onoga što vam zapravo ne pripada. Jednostavno, u vašem životu se je nekako sve usporilo i sve se nekako zastalo. Ipak vi biste mogli vjerovati, ove karte kažu da možete vjerovati u svoju intuiciju i u svoju stručnost. Inače, slušajte ono što doista znate, čak i možda ako je neugodno, vi ste dovoljno sposobni, dovoljno stručni da prevaziđete i te neugodnosti. Znači, poslije mjesec novembar neće baš ići sve onako od ruke, nećete biti sigurni, ali preporuka karata je da ipak vi poslušate svoju stručnost i svoju intuiciju. Da vidimo runice, što će nam rune dati, kakvu poruku ćemo dobiti od runa. Evo, imamo Ansus. To je runa koja pomaže u razumijevanju situacije, nekako da razumijete situaciju na bolji način. To je runa koja vam može donijeti ključ dešifriranja. Ključ leži u otvorenosti, u
dobit ćete određenu viziju kako postupiti, kako biste posao dovršili na najkorisniji način za vas, na najprofesionalniji način. Ako se suočite sa nekim pitanjem i nekom neodlukom na koju ne možete odgovoriti ili niste sigurni za odgovor, potražite savjet ili prihvatite savjet iskusnih ljudi. Ne zanemarujte pomoć izvana od vanjskog svijeta. Tu runa preporučuje isto slušanje neke osobe iz rodbine ili osobe iz vašeg bliskog okruženja. Tako da ako ste se već našli u toj situaciji, u toj stagnaciji gdje možda niste posve sigurni ili se ne uzdate, iako biste se mogli uzdati, jer se vidi da ste inteligentni i stručni, vi ipak prihvatite ili potražite savjet neke vama bliske osobe. Znači, nije uvijek sve dobro držati sve za sebe. Nekad se treba jednostavno osuditi, saslušati, pa onda vi ipak ćete na kraju uzeti ono što je za vas najbolje. Ali ako je savjet dobronamjeran, a tu vidimo runa to govori, da bi mogli saslušati i prihvatiti savjet vama bliske osobe. Evo, dragi blizanci, nadam se da ćete što prije izaći iz te stagnacije, da ćete što prije odlučiti i pokrenuti se i da ćete ipak i saslušati savjet, a isto tako i vjerovati svojoj intuiciji i svojoj stručnosti, jer vi ste zaista jedan znak koji je veoma mudar i koji će znati izabrati pravo rješenje za situaciju. Dragi blizanci, možete slušati znak i podznak kako biste sastavili vaše što jasniji kretanje u mjesecu novembru. Mi se vidimo u nekom narednom videu, a da tada srdačan vam pozdrav i pa pa.